Već smo vam pokazali puno ideja za razne elemente koje možete izraditi sami za svoj dom. U današnjem prilogu pogledajte kako napraviti kutiju za kruh. Obvezan element u svakoj kuhinji je kutija za kruh. Uz to što je korisna, lijepo se uklapa u prostor. Danas radimo kutiju za kruh, a za nju će nam biti potrebne 4 drvene daske, kutna letva i drvene tipke. Prvo ćemo izrezati sve dijelove da bi nam posao bio što jednostavniji. Iz dviju jednakih drvenih ploča izrezat ćemo stranice za kutiju. Drugu dasku iskoristit ćemo za gornji dio poklopca koji će imati i funkciju daske za rezanje. Iz najduže daske izrezat ćemo donji dio poklopca, kao i dno kutije. Nakon izrezivanja slijedi sastavljanje dijelova kutije. Na dno kutije ćemo postaviti bočne i prednje stranice i sve ih učvrstiti vicima. Nakon toga ćemo poklopac sa donjom pločom povezati tiplama i postaviti gore. Ovako osmišljen, poklopac će poslužiti i kao daska na kojoj ćemo rezati kruh. Kako bi sakrili bočne vijke i dodatno ukrasili kutiju, koristit ćemo kutnu letvu. Kada je sve gotovo, savjetujemo da kutiju premažete bio uljem za drvo, koje smije biti u kontaktu s hranom. Kutija za kruh koju smo izradili dobro će se uklopiti u gotovo svaki tip kuhinje. Mislite li da će odlično izgledati upravo u vašem kuhinskom prostoru? Pratite nas na društvenim mrežama i saznajte kako može postati vaša. Smjernice za izradu ove kutije za kruh nalaze se na portalu InDesign.hr.